Evo da vam malo snimimo i Bugojno. Kakve gužve prevladavaju. Saobraćaj, kolaps. Evo sad je 12:15. Ne zna se ko pije, ko plaća. Evo što vam je biciklo, a sve gorivo poskupilo. Gledajte. Gužve, evo ne može se pomaketi auto. Evo ubacili smo se malo da vidite. Ovamo šetalište, puno. A mi idemo da snimamo jedno selo u blizini Bugojna. Oko 5 km je daleko. Radni dan je, ali nenormalne gužve i pješaka i auta. Polako izlazimo, ali ovamo gužve prevladavaju. Kažu kriza goriva. Biciklom vam treba 5 minuta i više da se izvučete iz grada. Kolike su gužve. A kamoli auto ili kombi koji ima. On izmrša 2 kile dok prođe kroz grad. Vrbas. Most preko rijeke Vrbas. U Bugojnu. Sad će negdje poplave dok nekome svane, nekome smrkne, to je tako. Evo mi idemo ovamo gore u selo ispod Kalina, zove se Ljubnić. Da, vidite, još se nije snijeg povukao sa planine, još se bijeli. Mi idemo tačno na granicu kopna i zime. April je mjesec. Obilaznica oko Bugojna koja je dobro rasteretila grad, vidjeli ste. Postajemo Sarajevo. Tako da danas idemo ispod Kalina, najpoznatije bugojanske planine. Evo nas Bristovi. I nalazimo se uz cestu koja povezuje Bugojno i Novi Travnik preko Prijevoja, Rostovu, kamiona, aviona, helikoptera, sve ovdje ide. Tako da malo možete pročitati zastoj na Rostovu. Evo ovdje Seferovići, to imate selo na mom kanalu, na Zvrc, YouTubetu, na internatu. To smo selo snimili, to ovamo se ide. Evo ovdje vam je radarska kontrola, tu vas država nagradi slikom i onda za 2 godine dobijete kovert. I onda kao, a šta, pa nisam ja, ja sam. Evo ovdje mi idemo lijevo, Rovna, Ljubnić. Danas snimamo Ljubnić, a Rovno ostavljamo za neki drugi dan. Ima dosta zaseoka. I evo izlazimo iz Bugojna. Iz one velike gužve ulazimo u prirodu i društvo. Ali bit će i zanimljivo Rovnu snimiti. Sad će sva ovamo auta. Evo ovo nije Ljubnić, Bristovi su ovu. Jer sam vam rekao da će ovuda sad sva auta. Evo šta vam kažem. Sad idu usponi. Uskršnji ponedeljak. Sva auta, veliki broj auta su strane registracije iz EU zemalja. Njemačka, Slovenija, Austrije, nešto nisam vidio. Poželili se ljudi svoje domovine. Evo ovdje napuštena kućica. Još uvijek daske na prozorima i ovdje roletne. Uništene, razbijeno. Evo ovdje ovih par kuća je sve napušteno. A lijepo je za živjeti. Predobro. Breze. Neko brezom ogradio. Ovo je ispod zvanične table Ljubnić, ali prepisat ćemo i ovo Ljubnić.
Prema dostupnim informacijama, u Ljubniću je postojao mesdžid i prije 1903. godine. Stari mesdžid sagrađen je 1966. godine u vrijeme kada je u obližnjem džematu Rovna službovao imam Mustafa Efendija Merdjanić. Imao je skromne dimenzije 9 puta 7 metara. Godine 1990. džematlije Ljubnića odlučile su izgraditi novi, veći, na mjestu starog. Novi objekat je imao dimenzije 12 puta 10 metara. Uz njega je podignuta i munara. Mimber izgradio je majstor Ilijaz Alibegović, poznat po radu na mimberu u Buganskoj Sultan Ahmedovoj džamiji. Mogli bi imati dobre poglede, vidikovce, sigurno hoćemo, ali odmah znate da nas čeka brdo, da nema lagano. Uz staru čovjek pravi i novu da ima. Ovo što je ovo? Ovo me razgulilo. Dok bi rekao keks, ne bi uspio reći ni cuko, odmah me njam. Ove su baš blizu ceste, kuća sređena, brate. Sva dvorišta, prva liga, sve. Mir, tišina prevladava. Djeca se za škole spremaju, školska godina u toku. Prvačić izlaze dole. Ja mislim da oni imaju u Bristovima školu. Eto, ovo je prvi red kuća prije sela, glavnini. I sad opet dolazi jedan dio gdje nema kućica i onda se penjemo prema selu. Evo vi gore što kuće vidite, to je to selo. Evo ovdje su lijepe kuće, sve isti. Danas Ljubnić nije napušteno selo, ali nije ni ono što je nekad bio. Nalazi se negdje između prošlosti u kojoj je bio pun života i sadašnjosti u kojoj taj život postoji, ali tiši. Za nekoga ko dolazi prvi put, Ljubnić će možda izgledati kao obično selo, ali za nekoga ko zna kako su ova mjesta nekad živjela, razlika je očigledna. I upravo u toj razlici leži njegova priča. Ne u onome što se vidi na prvi pogled, nego u onome što je ostalo iza. Možda Ljubnić nikad neće biti poznat, možda neće biti destinacija, ali je primjer jednog prostora koji se nije ugasio, nego se jednostavno promijenio. I dok stojite ovdje između nekoliko kuća, livada i tišine, postaje jasno, nije svako selo daleko od grada, iako tako djeluje. Neka su udaljena samo nekoliko kilometara, ali godinama života. Evo i ovo. Sve smo bliže i bliže selu. Prva kuća ispod samog sela. Predstoji nam ovaj ovdje uspon. Već možete da vidite kakve lijepi pogled. Vidikovac. Ovamo vam stožer dođe. Prema Donjem Vakufu je ovo. Prelijepo. Priroda se budi, sve počelo pupat. Zeleni se, tako da još malo i sve će zazeleniti. Evo ovo je sve ispupalo. Usporio ovaj snijeg zadnji. I oni ovdje imaju pogled za desetke. Evo opet požara ima. Vidi se, ljudi pali travu. Ima ova 2 dana grije sunce i odmah isušilo zemlju. Evo ova ovdje na osami. I ovamo je taj dio zaseoka. I ovdje ima lijep broj kućica, možda 10-ak tuda, ne velik broj. Kako napuštate gradske ulice, asfalt postaje uži, saobraćaj rjeđi, a priroda sve prisutnija. Put vodi kroz blage uspone i padove, okružen livadama, šumama i povremenim pogledima koji se otvaraju prema dolinama. Već nakon nekoliko kilometara vožnje osjeti se razlika. Buka grada ostaje iza vas, a zamjenjuje je tišina koju prekida samo vjetar i zvuk prirode. Evo lijepa, dobra, velika kućica, štala i gledajte. Evo vaca, što se čuju u doba za roštilja, dobar kamin i pušnicu ima čovjek. Ovo je super, koristi se, nije nešto veli, ali začadila je, to je odmah super. Evo odavde smo došli, ovdje
mali zaseok, mali dio sela. I evo odmah stara. Ima starine ovdje odmah. Drvena vrata. Ona ostava što su ove stari kućice imale. Skoro svaka. Ona je imala ono ko ljetna kuhinja. Tako taj fazon. Ovdje je miks starih i novih. Evo ovdje starosjedioci ljudi ovog ovdje mjesta, šljiva ili jabuka. Nešto jest. Ovdje nije nešto naseljen dio. Ima kućica, ali ima ih dosta praznih i starih. Ljubnić je poznati kao polazište za uspon na Kalin. Ovdje počinje staza koja vodi preko pašnjaka i šume do vrha s kojeg se vide gotovo sve značajnije planine Srednje Bosne. Ovdje je i džamija, skromna ali lijepa, čiji se minaret vidi iz daljine. Nema velikih atrakcija, ali ima nešto dragocjenije, to je autentičnost. Ovo je selo koje nije pretvoreno u muzej, još je živo, još diše, još čuva stari bosanski duh, tih ponosan i gostoljubiv. Koliko je staro ovo selo, ne bi vam znao, ali po kućama ljudi ovdje dosta dugo žive. Veliki broj ovakvih kuća ima po Bosni i Hercegovini, koje su stare i ljudima se ne isplate obnavljati, a ne mogu se rekonstruisati, obnoviti dovoljno da se može živjeti u njima. I onda ljudi jednostavno to ostavi. Dobro, ima dijelova gdje ljudima se jednostavno ne vraća, odvikli se od svog kraja i ne zanima ih jednostavno to. Evo ljudi imaju oraha, veliki pozdrav za sve ovdje mještane cijelog sela. Evo izlazimo opet na onaj glavni put. I evo nas zvanično kod table uz ovaj nevjerovatni pogled. Tabla Ljubnić. Eto ljudi, ovamo se selo nalazi. Glavnina sela. I tako da sad idemo prema tamo. Evo ovdje ima par kućica. I ovamo se ide prema Rovnoj. Mada je i ovo moguće da pripada mjesnoj zajednici Rovna. Evo ovdje se čeka bus. Školarci moguće najčešće i mještani ko nema auta. Ovo je ovdje, evo Medi. Kod mene je svaki cuko Medi ili Rex. Ljubnić je smješten na jugozapadnim padinama planine Kalin, dominantne planine koja se uzdiže iznad samog sela. Iako leži na brdovitom terenu i iznad Skopaljske doline, selo nije duboko u planini. Nalazi se svega 5 km od centra Bugojna, dovoljno blizu da osjeti puls grada, a dovoljno udaljeno da zadrži vlastiti mir. Ovdje zrak postaje čišći, a pogled se širi prema dolini. Selo se prostri na prosječnoj nadmorskoj visini od oko 750 metara. To je ona blaga visina gdje se već osjeća planinski dah, ali život ostaje pristupačan i povezan sa dolinom ispod. Na pojedinim mjestima u selu pogled se proteže daleko, bez prepreka, što dodatno naglašava osjećaj prostora i otvorenosti. Sam raspored sela prati konfiguraciju terena, kuće su razmještene po padinama često okružene livadama, voćnjacima i manjim parcelama zemlje. Nema jedinstvenog centra u klasičnom smislu, već je selo razuđeno, prilagođeno terenu na kojem se razvijalo. Blizina planine Kalin utiče i na samu prirodu ovoga kraja. Šumski predjeli nalaze se u neposrednoj blizini, dok se niži dijelovi koriste kao obradive površine i pašnjaci. Taj spoj šume i otvorenog prostora daje Ljubniću karakterističan pejzaž, kombinaciju pitomog i planinskog. U neposrednoj blizini su bristovi kroz koje prolazi put do ovoga sela, zatim Rovna s kojom dijele mjesnu zajednicu i neke svakodnevne priče. Malo dalje su Mlive, Donji Boganovci i druga mala sela općine Bugojno. Sva su povezana istim ritmom, tihim seoskim, daleko od gradske vreve. Ljubnić nije usamljen, on je dio veće porodice brdskih naselja koja još uvijek čuvaju duh stare Bosne. I evo nas, prve kuće ovog glavnog dijela sela, ona lijepa, velika. Ovaj lijepi asfalt koja vodi
kroz selo koji je malo dotrajao, ali bolje išta nego ništa. Imaju ljudi rasvjetu i to baš lijepo raspoređeno, da po noći dobro sijaju, dobra pozida. I kako se ljudi snađu, vidite. Parola snađi se, grad Bugojno. Kod njih možda dosta rijeđe bude magla. Evo ušli smo, čovjek nešto posio, zasadio drveće. Evo stara velika štala, golf, duja, glavno prevozno sredstvo. Ovdje su najgušće kuće i ovdje se nalazi jedan dio sela što koke od mora napravile u zemlji, gnijezdo i uživancija na maks. Je danas ljudi ugrijalo, ima 20 stepenčića. Evo ga IMT 539. Ovo je baš dobar. Svaka čast ljudi, sve ima. Možda je i registrovan. Nekad su se ljudi ovdje bavili zemljoradnjom, stočarstvom i šumarstvom. Orali su njive, čuvali krave i ovce, sjekli drva za zimu. To je bio život koji je hranio porodice i držao ih na zemlji. Danas je slično, ali skromnije. Neki još obrađuju male parcele, drže stoku, neki radi u Bugojnu i svakodnevno putuju. Mladih je manje, ali oni koji su ostali biraju mir nad gradskom žurbom. Poljoprivreda i stočarstvo i danas čine temelj, no uz nju su tu i mirovine i sve češće ljubav prema ovome kraju, koji privlači ponekog planinara ili zaljubljenika u tišinu. Stara kamena dole štala i sad ljudino, stresuo si me svega. Ja rekao, evo ga. Stari merc, on se bori. Gledajte. To je to. Evo ovdje nema dalje. Glavna mjesna zajednica Rovna i ona ima jako dosta zaselka. To ćemo zarijedati kad dođe ona na red. Mala mat. Jest stara. Kako ste? I evo ovdje isto. Kućica. I evo, ova je baš lijepo sređena. I sada smo došli. Drugi dio sela malo viši. U Ljubniću ćete vidjeti 3 vrste kuća. Prvi, stare, često napuštene sa zatvorenim prozorima i zaraslim dvorištima. Drugi, obnovljeni, ali bez stalnih stanovnika, otvaraju se vikendom ili tokom ljeta. I treće, one u kojima se i dalje živi. U njima su ljudi koji nisu otišli, koji su ostali vezani za ovo mjesto, bez obzira na sve promjene. Malo viši ovamo. Kakav je ovaj dio. I on se nalaze ispod Kalina, na obroncima Buganjske planine, Orlovina, najviši vrh 1530 metara. Ja mislim da nisam zaboravio. Ja sam uspio biciklom da se popnem na taj vrh. Jedan sam od rijetkih, možda i jedini da smo uspjeli. U Boga me zelu zajeban. Je dobar mlad. Začas bi me upozorio. I evo ovdje isto kućica. Sad smo se odvojili u mirniji dio. Opet. Evo ovdje stara. Oni vole cuke. Ovdje baš skoro svaka kućica ima cuku. Evo ga, sluša, dobro je. Malo mu fali da lane, ali neće. Prostor oko Bugojna oduvijek je bio mjesto susreta, prirode, ljudi i puteva koji su povezivali različite krajeve Srednje Bosne. U toj široj slici nalazi se i Ljubnić, selo koje nije izolovana tačka, nego dio jednog mnogo većeg prostora koje ima svoju logiku, svoju prošlost i svoj ritam.
Skopaljska dolina, koja se prostire oko Bugojna, predstavlja jedno od najprepoznatljivijih prirodnih područja ovog dijela Bosne. To je široka kotlina kroz koju protiče rijeka Vrbas, okružena planinama i brdima, koji stvaraju prirodni okvir cijelog kraja. Upravo taj položaj omogućio je ljudima da se ovdje nastane još u davnim vremenima. Ako se zadržite malo duže na ovome prostoru, primijećite još jednu važnu stvar, način na koji vrijeme ovdje funkcioniše. U dolini Bugojna dan ima svoj ritam, postoje obaveze, gužve, rokovi. Ovdje nekoliko kilometara iznad vrijeme nije nestalo, ali nema isti pritisak. Aktivnosti se i dalje odvijaju, ali bez stalne žurbe. Dan se ne mjeri satima, nego poslom koji treba završiti. U takvom okruženju priroda postaje glavni orijentir. Proljeće u ovome kraju dolazi postepeno, snijeg se prvo povlači sa nižih dijelova, dok se u višim predjelima zadržava još neko vrijeme. Zemlja se otvara, pojavljuju se prvi radovi na njivama i cijeli prostor dobija novu dinamiku. Sela nisu funkcionisala kao odvojene jedinice, postojala je stalna komunikacija kroz rad, kroz pomoć, kroz svakodnevne kontakte. Nije bilo neobično da se ljudi iz jednog sela uključe u poslove u drugom, posebno u periodima kada je bilo najviše posla. O, ljudi, jest izbeharalo, puno je pčele, kako miriše, joj što lijepo miriše ovaj behar. Ova sela s ove godine 2026. evo tek u aprilu izvukla iz snijega. Ali eto, bilo je još mraza, a voćke su počele beharat, pupat. I sad kažu stari ljudi, ne može mraz biti stariji od snijega. Ima je ovako jedna cesta, put, seoski, glavni i onda se oko njega izgradilo selo, to jest uz put, uz cestu. Ovaj me miriši, druže, ja tuknem, možete se samo povraćati. Nemoj puno mirisa, nije zdravo. Ima svega. Stočarstvo je bilo razvijeno. Evo ima dosta starih štala, starogradnja, novogradnja. Evo vam ljudi gore, Kalin. I ovdje ovako, malo tamo dalje, i vrh Kalina. Ovo je ovdje Rudina. Evo, ovdje Hald udara. Dalje nemamo šta. Valja im što su u suncu po cijeli dan. Znači od izlaska do zalaska oni su u toplom. Kolika su ova drva? Ogromna. Evo živa ograda je puna vrabaca. Vrabac na vrabcu. Nema šta više idete. To je meni je ljepše zato što se otvaraju vidikovci na cijeli grad. Gledajte, vrhova što se bijeli. Evo ovaj ovdje taman odmaknut od svih kućica. Kalin je planina sjeveroistočno od Bugojna. Najviši vrh zove se Orlovina i visok je 1530 metara. Rudina je planina nasuprot Kalina sa vrhom na 1388 metara. Spada u srednjobosanske Skriljavačke planine. Između Kalina i Rudine prolazi magistralni put M16.4 koji ide od Bugojna preko Rostova do Novog Travnika. Cesta preko Rostova je glavna veza između Bugojna i Novog Travnika. Dužine rute je oko 38 km. Zimi cesta često ima problema sa snijegom i ledom, pa se mora čistiti i pospati. Cijelo područje se koristi za planinarenje, biciklizam i zimi za skijanje. Ljeti i jeseni ljudi idu na berbu šumskih plodova i gljiva. Cesta M16.4 je važna regionalna saobraćajnica. Malo nam je ugao sunca nezgodan, ali šta je tu je, ne možemo sve imati. Aktivne su ovi štale, malo koja da nije, ljudi bar kravu imaju. Pun đubrelog vode, dobro napravljen i ne propušta. Evo ovdje se Račva, selo, lijepa. Ima lijepih, ljudi su napravili baš kuća. Da su novi, ali baš ljudi imaju ukus. To bude kako treba. Danas je
pravi dan, nebo prošarano ovim oblačićima, ništa specijalno. Prema popisu stanovništva, selo Ljubnić je 1981. godine imalo 511 stanovnika, 1991. godine 560 stanovnika, dok je 2013. godine broj na 386 stanovnika. Mislim da danas ima manje stanovnika nego 2013. godine. A ovamo snijeg, a ima 20 stepeni, ako nema i više. Šta vam je ovo vrijeme, kako je se promijenilo. Evo ima i na vrh sela, ima starini. Bližimo se zadnjim kućama. Mislim, sad je sve rjeđe kuće, nema nešto pretjerano više gore. To je to, vrh sela Ljubnić. Prohodali smo ga skroz, vidjeli kako ono izgleda. Mogu vam reći, zanimljivo selo. Stvarno nije loše ni malo. Evo ovdje lijepa džamija. Koš. I ovdje je teren, ovdje izgleda sportske aktivnosti u selu su. Postoji jedna stvar o kojoj rijetko razmišljamo dok prolazimo kroz ovakve krajeve, a to je koliko zapravo poznajemo mjesta kroz koja svakodnevno prolazimo. Većina ljudi vozi istim putevima godinama, isti pravci, iste krivine, isti znakovi. Znamo gdje treba usporiti, gdje se uključiti, gdje skrenuti, ali rijetko znamo šta se nalazi samo nekoliko metara dalje od puta. Koliko puta smo prošli nekim dijelom, a nikad niste skrenuli na sporedni put? Koliko puta ste vidjeli kuću u daljini, a niste se zapitali ko tu živi? U tome je zanimljivost ovih prostora. Oni nisu skriveni, ali nisu ni otkriveni. Postoje paralelno sa našim svakodnevnim kretanjem, ali bez stvarne pažnje. Danas se mnogo govori o putovanjima, dalekim destinacijama, poznatim mjestima, atrakcijama koje svi žele vidjeti, ali često se zaboravlja da se najviše nepoznatih stvari nalazi upravo blizu nas, na mjestima koje ne planiramo posjetiti. Na mjestima koja nemaju oznaku vrijedi vidjeti, a ipak vrijedi. Jedan od razloga zašto ih ne primjećujemo je brzina. Evo nas sad dalje iznad sela, našao sam ovaj dobar stup. Vidjet ćete kakav pogled ima i vidikovac. Evo, ovo su obronci Kalina i ovamo se može popeti na vrh Kalin, 1530 metara. Ovo vam je Rudina, selo Mlive. Jeste spremni? I ljudi, ako vam se svidi današnja avantura ovoga sela, zapratite kanal, ostavite lajkić i naravno ostavite komentar da čujemo vaše mišljenje. Cijelo Bugojno. Jedna od ljepših slika i vidikovaca na grad.